Riječ je ustanovilo da je u predmetno vrijeme gospodin Markač obnašao položaj pomoćnika ministra unutarnjih poslova i bio nadležan za poslove specijalne policije. Kako je specijalna policija pod normalnim okolnostima bila u sastavu Hrvatskog ministarstva unutarnjih poslova, u operaciji Oluja i tokom pretraga koje su kasnije uslijedile, otprilike 2200 specijalnih policajaca, uključujući i pripadnike antiterorističke jedinice Lučko, bili su potčinjeni glavnom stožeru Hrvatske vojske i sudjelovali su u vojnim operacijama. S obzirom na funkciju koju je obnašao, gospodin Markač je imao sveukupnu kontrolu nad snagama specijalne policije i tijekom cijele operacije Oluja i kasnijih akcija pretraga, on je tim snagama zapovjedao u skladu sa zapovjedima načelnika glavnog stožera. Gospodin Markač je zapovjedao i dijelom topništva Hrvatske vojske iz topničke skupine TS-5. Koja je pridodana specijalnoj policiji 3. kolovoza 95. u operativne svrhe. Vijeće je ustanovilo da je gospodin Markač sudjelovao na brijunskom sastanku i doprinio planiranju i pripremanju operacije Oluja. Vijeće je također ustanovilo da je on zapovjedio specijalnoj policiji da 4. i 5. kolovoza 95. granatira Gračac, što je predstavljalo protupravni napad na civilno stanovništvo i civilne objekte i za posljedicu imalo prisilno razmještanje osoba. Zapovijed da se granatira Gračac sama po sebi predstavlja značajni doprinos udruženom zločinačkom pothvatu. Vijeće je također ustanovilo, uz suprotno mišljenje suca Kinisa, da su pripadnici specijalne policije 5. i 6. kolovoza sudjelovali u razaranju značajnog dijela Gračaca. Vijeće je uz to ustanovilo da su oni sudjelovali i u razaranju i pljačkanju imovine krajinskih Srba u Donjem Lapcu 7. i 8. kolovoza 95. Vijeće je zaključilo da je gospodin Markač znao za sudjelovanje svojih podčinjenih u izvršenju tih kaznenih djela, ali nije poduzeo nikakve korake kako bi identificirao počinitelje i protiv njih pokrenuo odgovarajući postupak, niti je poduzeo bilo što da spriječi počinjenje daljnjih zločina. Pripadnici specijalne policije umorili su 25. kolovoza 95. nekoliko starijih seljana u zaseoku Grubori. Tog i sljedećeg dana ista postrojba uz to je i zapalila imovinu u Gruborima i u selu Ramljane. Gospodin Markač je širio lažne priče i sudjelovao u prikrivanju zločina koje su počinili njegovi podčinjeni nad krajinskim Srbima i njihovom imovinom. U vezi s izvršenjem kaznenih djela pripadnika specijalne policije, Vijeće je ustanovilo da, ako je gospodin Markač dobio informacije da su njegovi podčinjeni navodno izvršili kaznena djela, njegova je dužnost bila da o tome obavijesti kriminalističku policiju radi daljnje istrage. Gospodin Markač je također mogao zatražiti da se dotični pripadnici specijalne policije suspendiraju. Vijeće je zaključilo da je svojim radnjama i propustima gospodin Markač među svojim podčinjenima stvorio atmosferu nekažnjivosti, što je ohrabrivalo izvršenje zločina nad krajinskim Srbima i njihovom imovinom. S obzirom na to, vijeće je zaključilo da ponašanje gospodina Markača predstavlja značajan doprinos udruženom zločinačkom pothvatu.
na temelju njegovih radnji u vezi s pripremama za operaciju Oluja, kao i njegovih radnji i propusta u vezi sa zločinima koje su počinili pripadnici specijalne policije, vijeće je zaključilo da je gospodin Markač imao stanje svijesti da zločini koji čine dio cilja udruženog zločinačkog pothvata moraju biti izvršeni. Vijeće je stoga ustanovilo da je gospodin Markač bio član udruženog zločinačkog pothvata i da mu je putem svojih radnji i propusta namjeravao doprinijeti. Vijeće je nadalje zaključilo da su druga kaznena djela, iako nisu dio zajedničke svrhe, bila prirodne i predvidljive posljedice izvršenja udruženog zločinačkog pothvata, što je mogao predvidjeti i gospodin Markač. Nakon što je sažeto iznijelo svoje zaključke, vijeće će sada iznijeti dispozitiv. Gospodine Gotovina, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga, ovo sudsko vijeće, nakon što je razmotrilo sve dokaze i argumente stranaka, statut i pravilnik, a na osnovi pravnih nalaza i utvrđenog činjeničnog stanja iznijetog u presudi, proglašava vas krivim kao sudionika udruženog zločinačkog pothvata po sljedećim optužbama. Točka 1. Progon kao zločin protiv čovječnosti. Točka 2. Deportacija kao zločin protiv čovječnosti. Točka 4. Pljačka javne i privatne imovine kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 5. Bezobzirno razaranje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 6. Ubojstvo kao zločin protiv čovječnosti. Točka 7. Ubojstvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 8. Nečovječna djela kao zločin protiv čovječnosti. I točka 9. Okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Raspravno vijeće proglašava da niste krivi po točki 3. Nečovječna djela, prisilno premještanje, kao zločin protiv čovječnosti. Kad je riječ o odmjeravanju kazne, vijeće je kao otežavajuće okolnosti smatralo težinu kaznjenih djela, posebno veliki broj zločina na širem geografskom području, ranjivost žrtava i vašu zloupotrebu položaja vlasti. Kao olakšavajuće okolnosti, vijeće je uzelo u obzir vaše ponašanje u pritvoru i sudnici. Vijeće je također uzelo u obzir praksu izricanja kazni u bivšoj Jugoslaviji. Za ta kaznena djela, vijeće vas, gospodine Gotovina, osuđuje na jedinstvenu kaznu od 24 godine zatvora. Imate pravo da vam se u to uračuna period koji ste proveli u pritvoru, a to je 1956 dana. Izvolite sjesti. Gospodine Markač, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga, sudsko vijeće, nakon što je razmotrilo sve dokaze i argumente stranaka, statut i pravilnik, a na osnovi pravnih nalaza i utvrđenog činjeničnog stanja iznijetog u presudi, proglašava vas krivim kao sudionika udruženog zločinačkog pothvata po sljedećim optužbama. Točka 1. Progon kao zločin protiv čovječnosti. Točka 2.
Deportacija kao zločin protiv čovječnosti. Točka 4. Pljačka javne i privatne imovine kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 5. Bezobzirno razaranje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 6. Ubojstvo kao zločin protiv čovječnosti. Točka 7. Ubojstvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Točka 8. Nečovječna djela kao zločin protiv čovječnosti. I točka 9. Okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Sudsko vijeće proglašava da niste krivi po točki 3. Nečovječna djela, prisilno premještanje kao zločin protiv čovječnosti. Kad je riječ o odmjeravanju kazne, vijeće je uzelo u obzir veliki broj zločina na širem geografskom području i tokom dužeg vremenskog perioda kao i ranjivost žrtava. Vijeće je nadalje smatralo da vaša zloupotreba vlasti predstavlja otežavajuću okolnost. Kao olakšavajuću okolnost, vijeće je uzelo u obzir vaše zdravstveno stanje. Vijeće je također uzelo u obzir praksu izricanja kazni u bivšoj Jugoslaviji. Za ta kaznena djela, vijeće vas, gospodine Markač, osuđuje na jedinstvenu kaznu od 18 godina zatvora. Imate pravo da vam se u to uračuna period koji ste proveli u pritvoru, a to je 1477 dana. Izvolite sjesti. Time je završeno čitanje presude, koja je sada dostupna javnosti. Suđenje je završeno. Molim, ustanite.